Evo ovako, znači, to je ono što je Domovinski pokret ukazivao da je stranka SDSS zapravo stranka koja u svojim redovima ima ljude koji su počinili ratni zločin. To se sad vidi na ovom primjeru iz Topuskog, gdje je taj ratni zločinac uhićen, a bio je vijećnik SDSS. I što se onda događa? Milorad Pupovac kaže da je njega to iznenadilo. Nas u Domovinskom pokretu to nije iznenadilo. Mi smo to znali. Mi smo inzistirali kad se dogovarala koalicija da SDSS ne može biti dio vladajuće koalicije. Zašto? Evo, baš iz ovakvih razloga. To nije jedini čovjek, sigurno, koji je učestvovao na agresiji i na Republiku Hrvatsku. I kad kaže Milorad Pupovac da njega to iznenadilo, ne znam je li je iznenadilo i Draganu Jeckov, gdje se otkapaju na smetlištu Petrovačkoj doli, gdje je nađeno već 13 branitelja, 800.000 kubika smeća je odveženo ili 80.000 kamiona je preveženo da bi se došlo do 13 branitelja koji su zatrpani u smeće. Na kraju krajeva, neki dan su otkopani branitelji na ulasku u selo gdje stanuje gospođa zastupnica iz SDSS-a, gospođa Dragana Jeckov. Hoće li i ona reći na to, kao i Milorad Pupovac, da je nju to iznenadilo? Mene nije iznenadilo. Ja znam šta su Negoslavci bili u Domovinskom ratu. Znam koje su zločini počinjeni i u Negoslavcima samim, gdje je bilo zapovjedništvo KOS-a i gdje su se sve operacije koje i zločini koji se dogodili na području Vukovara upravljalo baš iz tih Negoslavaca. Ja očekujem da će doći i Dragana Jeckov, da će reći da je nju to iznenadilo, da su mrtvi branitelji, a ima indicija da ih ima još tamo i radi se na iskapanju. I ulazak Domovinskog pokreta u vladu bez SDSS-a su prodisale i institucije kojima je ovo zadatak da se bave. To se vidi, pogledajte, traženje nestali, kako je se poboljšalo, pogledajte uhićenja, bila su ljetos i u Slavoniji. Ja to izuzetno pratim, zato što sam i predsjednik centra Ivana Šretera, doktora, koji podnosi kaznene prijave za neprocesuiranje ratne zločine. I zato je ovo bilo bitno, da SDSS ne bude dio vlasti i nije dio vlasti, nije Anja Šipraga potpredsjednica vlade, što su bili u dva mandata prije Domovinskog pokreta. Nema više nijednog državnog tajnika iz kvote SDSS-a u ovoj vladi i to želim podvući i naglasiti da je to bilo inzistiranje Domovinskog pokreta da SDSS ne participira na vlasti, da bi prodisale zapravo ove institucije koje se trebaju baviti sa otkrivanjem ratnih zločina i pronalaskom nestalih, a na kraju krajeva doće i ta tema na dnevni red, plaćanje odštete, ratne odštete za porušene gradove, sela, za logoraše od strane Srbije. Prema tome, mislim da je Domovinski pokret s ovim napravio jako veliki korak i mogu i sad ovdje već unaprijed reći da će do kraja godine doći u saborsku proceduru Zakon o uklanjanju četničkih spomenika na teritoriju Republike Hrvatske. Znači, osim ovoga što se rade uhićenja i trebalo se napraviti davnih godina, a ne da čovjek ima 70 godina sad kada se uhićuje, a u ratu je imao 30 i nešto, i cijelo vrijeme živi na istoj adresi gdje je živio i prije rata, i za vrijeme rata, i sad kad su ga uhitili. Ići će i na inicijativu Domovinskog pokreta Zakon o uklanjanju četničkih spomenika. Neće sljedeći drugi peti dočekat Šoškočaninov spomenik u Borovu selu ili bilo gdje na Banovini ili bilo gdje po Hrvatskoj gdje su ih stavili. Evo, hvala lijepo, slobodno pitanje.